Veliki pozdrav svima. Ako sam dobio puno pitanja, mogu vam sigurno reći da 30% pitanja koja mi šaljete otpada na ova dva i zato u ovom videu želim da brzo to razjasnimo, da vam ne oduzimam puno vremena. Međutim, prije toga želim vam pokazati podatak koji me frapirao danas i nema veze s ovim temama, ali ljudi, ovo morate vidjeti ovaj podatak. Pazite vi ovo, nevjerojatan podatak. 215 godina je trebalo Sjedinjenim američkim državama da se zaduže 7 trilijuna dolara. 215 godina. A onda su u 27 mjeseci se zadužili još 7 trilijuna dolara. U samo 27 mjeseci. Novih 7 trilijuna. I onda neko kaže, onda neko kaže što bi moglo poći krivo. Pa preočito je da puno toga polazi krivo. Večeras imamo, samo da vas posjetim, večeras imamo tri live streama. Prvi je u 7 sati jako puno kripto novosti sam spremio za sve ovdje, bit će public, public, live stream, pridružite mi se ako imate vremena, svakako međutim potrudit ću se da skratim, zato jer već u 8 sati imamo drugi live stream, zbog ovog streama u 7 ne mogu napraviti pre-recording pa, spremiti, pa objaviti u 8 sati dolar cost average, tako da ćemo ovaj puta prvi put raditi live dolar cost average tehniku na minjašnici Bybit, to, to je ona rubrika svaki petak ako pratite. Ulažemo 100 dolara svaki petak, dolar cost average, tako da u 8 sati pratimo i to. A ako želite ispratiti tu rubriku preko mjenjašnice Bybit zajedno sa mnom, stavit ću vam dolje link od mjenjašnice Bybit pa možete u se registrirati, pripremiti i tako dalje. I onda u 9 sati treći live stream, taj treći je za članove kanala, tako da svi vi koji ste članovi, navite si budelicu i podsjetnik, vidimo se večeras u 9 sati. Međutim, dva pitanja u glavu konstantno mi šaljete. Da li si još uvijek u Metacade. I ja sam već u nekoliko live streamova objašnjavao ljudima da ja nisam uopće u tom projektu, da nisam stavio jedan jedini dolar u taj projekt i da me taj projekt ne zanima kao nešto u što ja želim uložiti novac. Kad sam ja onaj video objavio, ja sam vama rekao, ovaj video objavljujem samo da vam pokažem kad radite vi vaše kripto istrage, kad radite analize, kad, kad, kad istražujete koliko neki projekt misli ozbiljno, što poduzimaju i sve da obratite pozornost i na ovo da već dugo nisam vidio da je neki projekt. Potrošio 200-300 tisuća dolara na marketing i upregnuo 75 najvećih svjetskih medija da pišu samo o njima. I sad kako su opet počeli skakati s paštete, taj neki priselim se bliže kraju, by the way, ja, ja neću uložiti jedan jedini dolar, tako odmah da znate. I sad mnogi postavljaju pitanja što će biti s tim i tako dalje. Zaista ne znam jer ne pratim ljudi, nemojte se ljutiti, ja sam njih naveo kao primjer kad smo mi pričali o marketingu o kripto projekata pa sam rekao pogledajte što su oni napravili, koliko su toga oni napravili, idemo pogledati kako stvar izgleda i tako dalje. To je vezano za Metacade i tema broj dva biti će Metahero, dosta vas ne pogleda cijela videa, dosta vas izađe iz videa na pola pa mnogi nisu ni ispratili pa me pitaju što je bilo sa Metahero, da li si još uvijek u Metahero i tako dalje. Malo prevrtite po kanalu ovdje da se ne ponavljam, nema smisla ponavljati se. Objavio sam video da izlazim iz meta hira, rekao sam da nemam ništa protiv meta apsolutno nemam ništa protiv, međutim da sam u tom trenutku procijenio da postoji drugi projekt na kojem ćemo brže oploditi novac i tada sam javno rekao da prodajem koliko prodajem, koliko ulažem u taj drugi projekt, tamo smo napravili puta dva i po. U kratkom vremenu onda sam opet snimao video da izlazim iz tog projekta, da idemo u drugi i sad smo opet i u tom drugom napravili dva i po. I, i, i sad stojimo čak i više nego dva i po ovom trenutku. Tako da, ispratite sva videa, čisto zbog lajeva, zbog svega da, da se ne ponavljaju pitanja i tako dalje. Tako da, što se tiče MetaHiro, MetaCade, ja nemam ništa s tim projektima i vidimo se večeras u tri live streama. Birajte koji ćete. Držite mi se, pozdrav!